Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Moj današnji gost u studiju je načelnik općine Dežanovac Josip Stjepanović. Načelniče, dobar vam dan i dobro nam došli. Dobar dan i vama i svim slušateljima Alfa Radio. Složit ćete se sa mnom kad kažem da nam je netko u ovo doba prošle godine rekao kakva će biti 2020. Mislili bismo da se šali. Da. Recite mi za početak kako ste ju vi doživjeli i preživjeli u Dežanovcu. Pa evo, mi smo u Dežanovcu to, ajmo reći, preživjeli bez nekakvih velikih pompi. Nije bilo kod nas puno zaraženi, ali ima. Znači, ja kad slušam radio Daruvar ili radio Alfa Radio, izvještaj županijskog stožera, vidim da u Dežanovcu jedan ili dva, ali ne svaki dan, nego rijeđe svaki treći dan, ajmo reći da neko se bude zaražen, ali to su većinom stari ljudi. I evo sad u školi, naša škola je imala dosta učitelja zaraženih, pa su krenuli sa online školom, tako da su djeca dosta bila u izolaciji, sad dosta djece je bilo u izolaciji, ali evo, hvala Bogu, polako to se stišava i nadamo se da će ovo završiti, ovo zlo s ovom godinom. Nadamo se svi tome, ja mislim. Ipak, unatoč korona krizi i svim izazovima koje je ona donijela, nastavili ste sa realizacijom važnih projekata u svojoj općini. Jedan od najznačajnijih svakako je izgradnja dječjeg vrtića. U kojoj je fazi sad taj projekt? Pa mi smo, ove godine smo mi krenuli u tome, raspisali natječaj, sklopili ugovor i evo, došlo je biti malo zbog korone i zbog tih nekakvih pandemija. Ajde napravite je ploča, u stvari izašli smo iz zemlje, kako bi rekli građevinci. Međutim, evo sad se očekuje da će oni još do kraja godine početi zidati. Znači, ja se nadam da ćemo, evo reći ću, potrošiti smo nekakvih 500.000 kuna na taj dio i još se planira nekakvih 300.000 da to još oni krenu sa zidanjem ove godine, a na godinu bi trebalo biti gotovo 22.7. gdje bi trebao biti završen vrtić, izgrađen i trebalo bi onda uporabnu dozvolu i početak rada. Zainteresiranih ima? Klinaca vam ne nedostaje? Gledajte, to su, oni svi ljudi misle, nema djece, rodilo se, nažalost ove godine se rodilo neki 12-13 djece, ali nisu to djeca odmah od prve godine, ima to do 4. 5. godine ide u vrtić, pa 30 će biti, ipak mi imamo 12 sela, nismo mi neka mala općina. Super. Nastavili ste ove godine i sa ulaganjima u komunalnu infrastrukturu. Nakon onog velikog projekta izgradnje kanalizacije, na red je stigao nogostup. Kako s tim napredujete? Pa evo, mi smo krenuli za izgradnju nogostupa, u stvari izgradnja rekonstrukcija nogostupa u Dežanovcu, to je 7,5 km. Napravili smo 3 faze su gotove, 4. je počela, evo malo nas kiša zeza, ne stignemo to sve, ali ja se nadam do kraja godine da će oni barem iskopati i postaviti rubnjake i ostaju nam 2 faze na godinu i još jedan dio od kraja Dežanovca tamo za Ivanovo polje do škole i prolaz tamo do autobusnog stanice da djeca i u Ivanovom polju mogu ići stazom u školu. Tamo isto kod njih ima 6 učenika koji idu u školu, idu pješice, pa prelaz tamo ima, ali evo, prije par godina desilo se da je nalet autobusa na dijete i tako da moramo i tamo napraviti jedan dio. Ali znači rješavate u fazama, korak po korak? Pa moramo, jer financijska sredstva ne možemo dobiti, to je negdje oko 4 milijuna kuna, to je puno novaca za odjednom izdvojiti, ali evo, mi smo ostavili novac za vrtić, međutim vrtić baš nije, onda smo išli na ovu stranu, znači to smo uložili u taj dio. Evo, ima još i u Dežanovcu je pri završetku već vatrogasno spremišta, znači napravljeno je novo, bilo je staro ovo novo, kako bi ja rekao, i sad smo to srušili smo do temelja, napravili smo već, treba još neke sitnice, bolje pločice unutra i krečiti. Ali više vrijeme vlaga i to baš nam ne dozvoljava, ali bit će to riješeno. Odlično. Kad se onako analiziraju proračunske stavke u vašem proračunu, onda se vidi da se nekako brinete za sve kategorije stanovništva. Evo, spomenuli smo već najmlađe. Ove godine u ovakvim korona uvjetima posebno su osjetljivi bili najstariji. I taj problem ste nastojali riješiti i to u suradnji sa nekim drugim udrugama i općinama.
Pa evo, mi smo ovako, naše prvo onaj dio početak pandemije, znači 19.3. lockdowna kad je to počelo, to je na moj imendan, ja? Mi smo prvo, bio je Uskrs, dan općine je bio 16. travnja, mi smo odlučili da taj novac koji nismo potrošili na tu proslavu, još smo više i dodali, pa smo kupili neke pakete u stvari za te starije umirovljenike i starije ljude koji su imali manje od 1000 kuna mirovine, pa smo podijelili 150 paketa, da je po jednu šunku, brašno, čokoladu i tako sve što unutra ide uz te pakete. Daljim slijedom mi smo, recimo, ti naši umirovljenici, mi sufinanciramo njima još ovaj dio što oni imaju kao pripomoć. Sufinanciramo 11.000 kuna ove godine, preko 11.000 kuna smo dali da bi oni mogli dobiti svih svojih 100% onaj dio, jer oni su malo tamo to prijašnjih godina, to se desilo nešto pa su imali trebali su dobiti od uplaćenih sredstava nekakvih 80%. Znači, evo mi smo uskočili u to i tu im pomažemo. Nadalje, sa općinom Končanicom smo potpisali u stvari partnerski ugovor, imamo za Želi, projekt za Želi gdje zapošljavamo 10 žena s naše općine i obilazi se znači 60 korisnika. Sa udrugom invalida iz Daruvara, sa direktorom Davorom Marić koji je direktor te udruge, isto i sa njima smo išli u partnersko za Želi, partnerstvo i isto zapošljavamo 10 žena, znači ukupno 20 žena i 120 korisnika, znači sa oba dva projekta. Tako da na našem području općine se jako brine o starim ljudima i mislim da su zadovoljni, mada vjerujem, ja sad nisam došao do nekih saznanja da ima problema, ali vjerojatno ima, jer uvijek ima nezadovoljnih, nikada ne mogu biti svi zadovoljni. Naravno, to je uvijek tako. To je tako, ja. Ali osim za stare, brinete se i za puno mlađe, spomenuli smo već izgradnju dječjeg vrtića, ali tu su i brojne potpore za djecu i mlade i tu je bilo, ako se ne varam, nekih dobrih vijesti za njih ove godine. Mi smo, evo kažem te, ove godine smo počeli taj vrtić. Djeca, znači sva školska djeca od 1. do 8. razreda su dobili bilježnice, znači sve bilježnice i pribor, znači negdje u vrijednosti oko 300 kuna po djetetu. 206 učenika je bilo. Mi imamo područne škole Uljanik koji njima dajemo, to su djeca iz grada Garešnice, ali oni idu u školu Dežanova, znači od 5. do 8. ali je područna od 1. do 4. u Uljaniku. Znači Imsovac isto to pripada nama i njima smo dali. Naša djeca koja idu u Daruvar, Gornji, Donji, Sređani, ide Golubinjak i Ivanovo Polje u Vladimir Nadzor i Češku osnovnu školu Daruvar i njima smo mi dali svima. Znači mi smo svim našim učenicima i sad i ovi drugi, jer bilo bi nezgodno sad dođete podijeliti jednom učeniku, a njih dva ili ne dobiju, da smo tako odlučili da podijelimo svima i da. I sada smo za Svetog Nikolu, znači isto tako, sva su djeca dobila poklone do Svetog Nikolu od 1. do 8. razreda, slatkiše u jednoj vrećici plus jednu igračku. To je bilo isto poklon negdje 100 kuna vrijedan. Znači evo, to su isto 200 poklona je kupljeno. Sjajno. Brinete i o studentima? Za studente smo, do sada je bilo kao 500 kuna jednokratna naknada. Mi ne dajemo studentima natječaj da bi 2 studenta bila financirana na godišnje, nego mi izdvojimo svim studentima jednokratnu naknadu. To ove godine bilo 1000 kuna, gdje je prijavilo se 37 studenata. Mi smo podijelili 37.000, znači svako je dobio po 1000 kuna bespovratno, znači za uložen svoj rad, trud oko studija. 37, to je lijepa brojka, znači da se mladi ljudi obrazuju. Vratili se u Dežanovac nakon školovanja? Pa nakon školovanja se vrate, ali znate, kad mi u općinama ne možemo sve te zaposliti intelektualce, ali ok, odu negdje rade u Daruvaru ili u Zagrebu,
većina je tu, na kraju se opet vrate u Dežanovac. U svoju sredinu, da. Načelniče, donijeli ste proračun za iduću godinu, kako će on izgledati i koji će biti najvažniji projekti u idućoj godini? Mi smo sad 11.12. donijeli proračun, nažalost morali smo imati online sjednicu vijeća zbog zabrane okupljanja više od 5 ili 15 ljudi u ovome, nismo imali prostora. Mogli smo to u domu, ali zatvoreni prostor pa se nije dozvoljavalo. No, međutim, proračun je za iduću godinu nešto manji od 13 milijuna kuna. On se isto bazira, znači nastavak izgradnje vrtića, nastavak rekonstrukcije nogostupa u Dežanovcu, imamo završetak vodovoda Gornji, Donji, Sređani i Drlež, Goveđe polje i taj dio što je započeto prije 8 godina, pa još nažalost ne našom krivnjom nije još završen. Pripremili smo 2 projekta, mrtvačnica u Goveđem polju i mrtvačnica u Kreštelovcu, da se napravi, to je isto u planu. Sad ovisi, to ćemo dati na sufinanciranje na ministarstva i europske fondove i pripremamo projekt asfaltiranja nerazvrstane ceste u Drležu od 400 metara, da i ti ljudi gore ne hodaju više po blatu ili po makadamu, s tim da imamo i cestu Trojeglava Golubinjak gdje smo potpisali sporazum sa Županijskom upravom ceste za financiranje 50-50, znači negdje je oko 850.000 kuna je iznos općine koje treba platiti. Evo, mi smo spremni to isfinancirati, to smo potpisali sporazum i još radimo projekat stari pristupne ceste do groblja i u Novom polju i to je nekakvih tamo 500 metara, mislim da je. I u Sokolovcu pristupna cesta prema do groblja gore, onaj kratak dio tamo, to je projekti planirani, plus ovo drugo, održavanje poljskih puteva, redovno, koje se isto jako puno se kod nas u zadnjih godina se ulaže. Ja ću samo izdvojiti da smo ove godine preko 400.000 kuna dali za kamen, iskope kanala i propuste i sve, tako da nije to mali novac. Međutim, nažalost ne možemo i to sve napraviti da to bude onako kako treba, jer to je puno novaca, puno izdvajanja. Evo, ja se nadam da ćemo jednog dana isplivati svih tih nedaća. Da, načelniče, bit će posla puno, vidim iduće godine, mi vam želimo da i realizirate sve što ste isplanirali. Hvala vam na gostovanju. Hvala i vama. Poštovani gledatelji, hvala i vama na pozornosti, pozdravljamo vas do idućeg javljanja.